Ovdje sam htjela reći da je na primjer ove kontrole fiskalne odgovornosti odnosno ovog zakona vidimo kako i zakonski okvir imamo možda i dobar i dobro postavljen, međutim u primjeni padamo na ispitu. I na ovom primjeru isto tako možemo vidjeti ponovo besmisao i tolikog broja jedinica lokalne samouprave, 556 gradova i općina, 20 plus jedna županija. A zašto to govorim? Pa evo vam jedan primjer kako lokalni šerifi koriste svoj proračun, upravljaju dakle novcem poreznih obveznika u svojoj jedinici, među ostalim i imovinom u vlasništvu jedinica lokalne samouprave. Dakle, jedan slučaj je općine Seget na koji su upozorili nezavisni vijećnici te općine. Čekali su evo i ove godine, odnosno prošle godine, najvažniji dokument godine, proračun. Nisu ga dočekali je li do propisanog roka 15. studenog, kad su ga već i dočekali sa zakašnjenjem. Povrh toga izražen je samo u kunama, a ne u eurima, ali je li ne bi to bio najveći problem. Uočili su da je u programu je li za kulturu, pročitali su ovu rečenicu, da je svrha strategije Segeta osigurati viši kulturni standard građana Bjelovara. Dakle, kopiran je proračun grada Bjelovara prije dvije godine, ili potkrala se greška, nisu se izmijenili nazivi, pa evo grad Bjelovar postao primjer za, odnosno primjer proračuna za općinu Seget. Dakle, jedan plastični primjer nemara, ali na niz drugih zloupotreba, niz drugih nesavjesnih korištenja ili sredstava i upravljanja imovinom i upozoravali su i sami nezavisni vijećnici. I sad je pitanje je li koliko je takvih primjera među ostalih 555 gradova i općina.